Predavanjem doktora Milana Vrbanusa o valpovačkom vlastelinstvu u povodu na dolazeće 300. godišnjice od njegovog utemeljenja sinoć su u Valpovu otvoreni ovogodišnji dani Matije Petra Katančića. Dokaz je to kako se ova kulturno-znanstvena manifestacija ne bavi isključivo Katančićem, već daje i detaljnu sliku o društvu i vremenu u kojem je najistaknutiji hrvatski erudit s kraja 18. i početka 19. stoljeća živio i djelovao i koji je svojim znanstvenim i stručnim radom pokrivao široko područje tadašnje humanističkih znanosti. Ovogodišnji Katančićevi dani održavaju se od 1. do 3. ovoga mjeseca u sklopu projekta Priča o kulturnoj ostavštini Matije Petra Katančića, a sva događanja odvijaju se u dvorcu Prandau Norman. Na programu je niz zanimljivih predavanja i izložbi vezanih uz Katančića. Sutra 3. i posljednjeg dana manifestacije posjetitelji će od 18 sati moći pogledati autorsku izložbu Oblici prirode akademske kiparice Katarine Pucko. U 19 sati akademik Luko Paljetak i pjesnik Fra Ivan Kramar publiku će uvesti u svijet poezije kroz zajedničko predavanje Umijeće pisanja poezije.